U Republici Srpskoj sutra ujutro malo do umjereno oblačno, suvo i prohladno sa pojavom magle ili niske oblačnosti oko riječnih dolina i kotlina. Tokom dana pretežno sunčano uz malu do umjerenu oblačnost. Dnevna temperatura danas je bila od 4 do 9, dok će sutra biti od 5 do 11 stepeni. U srijedu ujutro i prije podne prohladno sa slabim mrazom. Tokom dana sunčano uz malu oblačnost i koji stepen toplije nego prethodnih dana. Najviša dnevna temperatura vazduha od 6 do 12 stepeni. U četvrtak ujutro i prije podne prohladno sa slabim mrazom i pretežno vedro u većini krajeva. Tokom dana oblačnosti iz pravca sjeverozapada sporo će se premještati prema centralnim i istočnim krajevima, tako da će u ovim predjelima biti oblačnije sa manje sunčanih sati. Dnevna temperatura od 4 do 10 stepeni. U petak u jutarnjim časovima i prvom dijelu dana prohladno sa slabim mrazom. Tokom dana sunčano uz malu oblačnost, ali se mjestimično magla i niski oblaci mogu zadržavati veći dio dana, pa će u tim predjelima i temperature ostati dosta niže. Najviša dnevna temperatura vazduha od 3 do 9 stepeni Celzusa.